naslov zvuči gotovo tautološki, jer je jasno da nema umjetnosti bez tijela, kao što je jasno da su i tijelo i umjetnost meni ljudskog odnošenja prema svijetu, svakom na svoj način. Tako. Međutim, čim malo zagrebemo po površini tih pojmova, tijelo, meni, umjetnost, topi se ta tautologičnost i samorazumljivost naslovne sinteze. Stoga je moja namjera da u ovom izlaganju ipak objasnim što sam mislio pod tijelom kao medijem umjetnosti, a u tu svrhu također da odgovorim na pitanje što su to mediji, što je to umjetnost, što je to tijelo. S obzirom na povijest promišljanja tih pojmova i njihovih preoblikovanja u tisućljetnim kulturno-civilizacijskim tokovima, kao i s obzirom na biblioteke knjiga koje su o tijelu, medijima i umjetnosti napisane, ovo moje izlaganje moći će biti samo skica za portret, da tako kažem, odnosno nekoliko fragmenata iz kojih bih uz više vremena i truda mogao sastaviti određenu cjelinu, tako da vas molim da to imate u vidu. Dakle, kao prvo, što je to medij? Ja ne namjeravam slušateljstvo u kojem su svi odredni stručnjaci za problematiku medija poučavati o tome što su mediji, nego ću radi onoga o čemu ću kasnije govoriti samo naznačiti nešto ja mislim kada kažem medij. Želim naime naznačiti trostrukost smisla medija. Mene zanima i medij kao sredstvo ili oruđe ili alat prenošenja poruke i medij kao okoliš, rekao bi se environment prenošenja poruke i medij kao poruka. Drugim riječima, i medij kao entitet preko kojeg se nešto prenosi i medij kao entitet u kojem se nešto prenosi ili unutar kojeg se nešto prenosi i medij kao entitet kojeg se prenosi. Trećim riječima, zanima me i kako se isporučuje preko medija, rijetko isporučujući nešto u mediju, i kako se isporučuje u mediju i unutar medija, i kako se isporučuje sam medij. S obzirom na to, mogao bih koristeći pradavno aristotelovsko pojmovlje reći da medij nije samo tehnika, umijeće ili vještina prenošenja, nego je također djelovanje, dakle praksa najuže povezana sa ekonomskom, političkom i pogotovo etičkom sferom, ali medij se odlikuje i onim što Aristotel naziva teorijom, dakle motrenjem ili mišljenjem koje je usmjereno na ono što se skriva iza paralelne pojavnosti. Ukratko, mediji nisu samo sredstvo refleksije, niti su samo prostor za refleksiju, nego su oni sami refleksivni ili barem imaju tu sposobnost i dužnost. Pođemo li od takve definicije medija i suočimo li to s tezom da je umjetnost medij, moći ćemo, pozivajući se opet na onu aristotelovsku trijadu teorije prakse i povezisa, zaključiti da umjetnost nije samo tehnika, nego je i djelovanje u etičko-političkom smislu, te specifičan način mišljenja, odnosno teorijske refleksije. S obzirom na to, na pitanje koje se umjetnosti i u umjetnosti stalno postavlja, pitanje čemu služi umjetnost, moglo bi se odgovoriti opet trostruko. Kao prvo, umjetnost ne služi ničemu, jer nema neposrednu instrumentalnu svrhu. Kao drugo, umjetnost služi nečemu, na primjer estetskom užitku publike, profitu galerista ili pak ima terapijski učinak na samog umjetnika. I kao treće, moglo bi se reći da umjetnost služi svemu. Svemu u smislu cjeline, jer umjetnost pročuđuje svijet, pristupa mu iz specifične, rekao bi se, zatimljene perspektive, razbija uobičajenosti i time predstavlja kritičku refleksiju o cjelini svijeta i o svijetu kao cjelini. I za pitanje što je umjetnost i za pitanje čemu služi umjetnost, a time i za pitanje o umjetnosti kao mediju te o tijelu kao mediju umjetnosti, korisno je podsjetiti se na ključne pojmove koji se vrte u razgovorima o umjetnosti. Budući da sam ja trajno traumatiziran kršćanstvom, ja se često različite teorijske uvide predstavljam u formi križa, odnosno raspela, pa tako ću i ovdje sugerirati da se tu misaonu sliku stvorite. Ta četiri pojma koja su mi u ovom smislu i korisna i čini mi se važna su umjetnost, koja stoji recimo tako na vrhu tog križa i raspela, zatim umjetničko djelo ili umjetnički čin, zatim umjetnik i na koncu percepcija umjetnosti. I to su dakle četiri pojma koja stoje unutar tog križa. Imamo dakle taj pojam umjetnosti po kojem jesu, ako jesu, i umjetničko djelo ili čin i umjetnik. Dakle, pojam umjetnosti po kojem umjetničko djelo ili čin jest umjetničko, a umjetnik umjetnik. Kao drugo, to je umjetnik,
koje možemo percipirati i kao stvaratelja jednog umjetničkog djela ili umjetničkog predmeta, a možemo ga promatrati kao stvoritelja jednog svijeta. Treći element je umjetničko djelo, koje možemo percipirati kao puki materijalni artefakt koji posreduje određene poruke, ali možemo umjetničko djelo, ili preciznije rečeno umjetničko djelo i umjetnički čin, promatrati i kao jedan zaseban svijet ili realitet koji ima određenu autonomiju u odnosu na takozvani pravi svijet ili pravi realitet. Iz toga se naravno rađa čitav niz pitanja. Što je uopće umjetničko djelo, što je to umjetnički čin, što nas vodi prema ontologiji umjetnosti. Možemo postaviti pitanje kako djelo treba biti da bi bilo umjetničko, što nas vodi prema estetici, a možemo pitati na koji način djelo djeluje na umjetnika, na promatrača, na recipijenta itd., što nas upućuje prema etici umjetnosti. I konačno postoji taj pojam recepcije koji uključuje i društveni kontekst i ono što se naziva publikom, ali i svakoga pojedinca kao recipijenta umjetnosti. Važno je napomenuti da nijednog od ovih četiriju elemenata nema izvan ovoga četvorstva, ovoga raspreda koje sam sugerirao. Dakle, nijedan od ovih elemenata ne postoji ako nije ostvarena napetost između sva ta četiri elementa. Distanca između umjetnosti s jedne strane te života i svijeta s druge strane smanjila se do nestajanja. Time želim reći da mnogi suvremeni umjetnici, pogotovo performeri, nam daju zaključiti da se umjetnost ne poima više kao prikaz ili odraz svijeta i života, niti samo kao sredstvo mijenjanja svijeta i života, nego je ona izjednačena sa životom i svijetom, naime ona jest život i svijet. Postavimo li dakle u središte onog četvorstva ili respela pojam života ili svijeta, kako sam to upravo sugerirao, spontano ćemo doći do pojma tijela, odnosno tjelesnosti. Jer tjelesnost je, ne treba to posebno obrazlagati, osnovni element ljudske egzistencije i ključni medij prepoznavanja života i svijeta. Tijelo je, kako kaže filozof Hans Jonas, polazište naše najobuhvatnije i najopćenitije ekstrapolacije u cjelinu zbiljnosti. Kada definiramo što je to čovjek, odnosno što je to ljudski identitet, moramo najprije krenuti od njegovog tjelesnog aspekta, jer se na taj način određuje osnova svakog identiteta, takozvani numerički identitet. Naravno, na taj način se potvrđuje i ono što je dublje od tijela, naime, nevidljivi genetski identitet, kao i ono što je šire od tijela, dakle tjelesno i duhovno zasnovana struktura koju nazivamo osobnošću. Ali ipak, vidljivo fizičko tijelo, organizam, uvijek predstavlja neizbježnu i neukidivu osnovu. Stoga je čudno da je čitava povijest zapadnjačke filozofije, koja je istovremeno sudjelovala u izgrađivanju zapadnjačke kulture, bila povijest marginaliziranja tjelesnosti ili abstrahiranja od tjelesnosti, od Platona preko Descartes, njemačkog idealizma, do suvremene egzistencijalne filozofije. Tek nedavno, u drugoj polovici 20. stoljeća, počeli su se u filozofijski mainstream probijati glasovi koji su ukazivali na zablude tog bestjelesnog filozofiranja. Ova rehabilitacija tjelesnosti uključuje i fenomenologe poput Maurice Merleau-Pontya i Hermana Schmidta, i Michela Foucaulta i poststrukturaliste, i feminističke teoretičarke poput Judith Butler i Helen Sissou. No rehabilitacija, s time i emancipacija tjelesnosti u filozofiji, nije bila praćena rehabilitiranjem tjelesnosti u području znanosti. Dapače, prirodna znanost, koja hegemonizira cjelokupni pojam znanosti, izdala je i smisao znanosti, kao cjeline znanja, svojom agresivnom monoperspektivnošću, i smisao prirode svojim redukcionizmom koji ne uspijeva zahvatiti fenomen prirode života u cjelini. Ta monoperspektivistička redukcionistička znanost tijelo i dalje i sve više tretira kao objekt anatomsko-fizioloških i genetičkih manipulacija, a zatim i ekonomsko-političkih manipulacija, što se u novije vrijeme nastoji propitivati i subvertirati kroz biopolitički i bioetički pristup koji teži puri perspektivnosti i integrativnosti. U tom pristupu su ne samo dobrodošle, nego i nužne različite perspektive. Različite u smislu različitih znanstvenih pristupa, prirodoznanstvene, biomedicinske i tehničke pristupe nužno, naime, povezati sa onim društveno-humanističkim, ali različite i u tom smislu da je znanstvene pristupe nužno povezati sa onim neznanstvenima. S obzirom na to, jedna od važnih perspektiva jest perspektiva umjetnosti. Uzmemo li da umjetnost
kao što sam rekao, nije samo jedan način stvaranja ili proizvođenja, niti samo jedan oblik društveno relevantne djelatnosti ili prakse, nego je poseban način refleksije. Ono što nam ne može iznijeti na vidjelo jedan teorijski argument, ponekad može progovoriti upravo iz umjetničkog dijela. U tom je smislu umjetnost ravnopravna pa i nezaobilazna u artikuliranju aktualnih biopolitičkih i bioetičkih problema. A to se, s obzirom na temu života, prirode i tjelesnosti, koje su u fokusu biopolitičke i bioetičke refleksije, najbolje vidi na primjeru performance arta, odnosno izvedbene umjetnosti, i još specifičnije na primjeru body arta, odnosno tjelesne umjetnosti. Naime, performance art, ali i općenito moderna avangardna umjetnost, čak prije tzv. Body arta, usko je i nedvojivo povezana sa tijelom. Uzet ću jedan primjer koji pokazuje frontalnost sudara suvremene umjetnosti i tjelesnosti. Naime, u ranim danima performansa, dadaist Arthur Cravan je 1916. godine u Madridu upriličio neobičan performans. Izazvao je na bokserski meč prvaka svijeta u teškoj kategoriji Jacka Johnsona, koji ga je naravno nokautirao u prvoj runi. No godinu dana kasnije uslijedilo je nešto još skandaloznije od onog tjelesnog linča i ozljeđivanja. Krevan je godinu dana kasnije, 1917. na izložbi Dišama i Kabije u New Yorku, umjesto da na otvorenju održi govor, počeo vikati prostote publici i nastavio se skidanjem odjeće sa sebe, nakon čega su došli policajci i odveli ga u zatvor. Želim reći da je kasniji razvoj performansa slijedio ovu logiku šoka i logiku frontalnog sudara umjetnosti, umjetničkog dijela i umjetnika sa javnošću. Nemam ovdje vremena da navodim, da obrazlažem, analiziram i interpretiram primjere, nego ću samo spomenuti da bi se sve ovo dalo savršeno primjeriti performansima naših umjetnika kao što su Tomislav Gotovac, Vlasta Delimar i Marina Abramović. Oni su naime kroz hrabro izlaganje svojih uglavnom golih tijela u javnosti propitivali pojam tjelesnosti, po mom mišljenju upečatljiviji od mnogih filozofa, kao i pojam umjetnosti upečatljiviji možda od mnogih teoretičara umjetnosti. Također, navedeni su umjetnici upečatljivo propitivali pojam života, odnosno tijela i umjetnosti kao medija života, stavljajući nerijetko znak jednakosti između tijela i života, kao i znak jednakosti između života i umjetnosti. Izjednačavanje umjetnosti i života implicira brisanje granice između osobe umjetnika i njegovog umjetničkog djelovanja, odnosno između osobe i umjetnika. Umjetnik je tako uživljen, ne samo u svoj rad, nego i u sebe, uključujući svoje tijelo. Kategorička tvrdnja to sam ja, koju Vlasta Delimar u jednom performansu ispisuje na svoje obnažene ljudi, nije samo statement o poistovjećenosti s vlastitim tijelom, nego i u pomirenosti sa samom sobom, sa svojim cjelovitim bićem. Iako su umjetnici koje sam dosta spomenuo, Abramović, Gotovac i Delimar, s obzirom na socijalni, ali i tradicionalni umjetnički kontekst, već iznimno radikalni, treba spomenuti i umjetnike koji još više radikaliziraju tjelesnost, vršeći ekstremne intervencije na vlastitom ili tuđem tijelu, čineći tijelo istodobno trpećim i djelujućim subjektom, dakle subjektom patnje i subjektom djelovanja. Mislim pritom, recimo na krvave performanse i predstave Hermana Nietzschea, kao što je Sechs Tage Spiel iz 1998. godine, gdje se kroz višednevni intenzivni Gesamtkunstwerk krhkost i subtilnost života i umjetnosti izravno sudarala sa krajnjom brutalnošću. Zatim mislim na Rona Etija, čiji autobrutalni sadomasohistički performans i predstave uključuju velike količine znoja, krvi i sperme, evocirajući, iako ne direktno recitirajući, De Sado Seduktive, a na posljedku mislim i na Franka Bija, čiji se performansi često sastoje samo u tome da on gol i obojan bijelo pušta sebi krv i hoda prostorom i leči sve dok ne kolabira. Aha, 3 minute. Ja sam mislio da je to znak za pitanje. Dakle, tamo gdje život neminovno i nesputano pulsira u misteriju organizma, u tijelu oslobođenom fizičkih, socijalnih, kulturnih i metafizičkih stega, spajanje umjetnosti i života zbiva se gotovo bez posredovanja koje je inače svojstveno umjetničkim praksama. I zato je umjetnost tijela toliko izazovna za promišljanje samog tijela i same umjetnosti. A sad ću ove svoje 2 minute koje sad valjda započinju. Pokušati sažeti ovo što sam do sad govorio, reći napokon nešto o toj naslovnoj sintegmi tijelo kao mediji umjetnosti. U onoj
sferi umjetnosti koju nazivamo reprezentativnom umjetnošću, tijelo je objekt. Objekt prikaza, ili prikaz, pa čak i prikaza, sjena sjedena. Subjektivnost se ovdje pojavljuje jedino preko unutrašnje, duhovne, uvjetno govoreći subjektivnosti umjetnika, koji u tijela vlastitog ili tuđeg čini objekt. Stoga možemo reći da je u toj klasičnoj reprezentativnoj umjetnosti tijelo neka vrsta subjektivnog objekta. To je adekvatno statusu tijela u klasičnoj filozofiji kao filozofiji subjektiviteta, bez obzira na to da li je subjekt definiran racionalistički ili empiristički. A tu je status tijela takav da bismo tu klasičnu filozofiju mogli slobodno nazvati bestjelesnom filozofijom subjektiviteta. Tijelo se tu pojavlja kao nužno zlo, a umjetnost tog perioda ili umjetnost koja je iste vrste, jer tako umjetnost postoji naravno i danas, tretira tijelo kao prikaz jednog konsolidiranog subjekta. S druge strane, u onoj sferi umjetnosti koju nazivamo performativnom ili izvedbenom umjetnošću, tijelo je subjekt. Tu se objektiviranje tjelesnosti u umjetničkom dijelu ili činu zbiva na taj način da polazi od predodžbe tijela kao živog medija, žive refleksije o životu. Stoga se može reći da je u performativnoj umjetnosti tijelo neka vrsta objektivnog subjekta. To je pak adekvatno statusu tijela u onom filozofskom valu koji se zove rehabilitacijom tjelesnosti, gdje se polazi od inače tako očigledne činjenice koje su filozofi ranijih stoljeća uporno previđali, da je tijelo nužan i ne samo nužan, nego osnovni element ljudske egzistencije, a ne samo nekakva smetnja bildanju čovjeka kao umnoga bića. Umjetnost koja odgovara o ovom filozofijsko-kulturnom obratu, tu je body art svakako vrhunac, vidi tijelo kao djelatni faktor ljudske subjektivnosti i kao bojno polje borbe oko čovjeka i za čovjeka. No i unutar ovih tendencija rehabilitacije tjelesnosti u umjetnosti ili tendencija subjektiviranja tjelesnosti u umjetnosti možemo primijetiti suptilnije razlike i pomake. Naime, dok je u klasičnoj performativnoj umjetnosti, gdje je teatar takav prvi primjer, tijelo bilo poimano kao medij umjetničke ideje, gdje je tijelo bilo artizirano, u smislu stvaranja umjetničkog dijela ili izvedbe umjetničkog čina kroz tijelo ili preko tijela, dakle za razliku od toga, u novijoj performativnoj umjetnosti, a tu opet ističem body art, samo tijelo je umjetničko dijelo, što više ne znači artiziranje tijela, nego korporalizaciju umjetnosti. Međutim, to ne znači da tijelo prestaje biti meni umjetnosti u ovom novim razvoju događaja, nego da se uz položaj tijela umjetnosti mijenja i sam pojam medija. Medij, kao i tijelo, prestaje biti puki, prazni, pasivni, instrumentalizirani objekt i stječe subjektivnost, ili preciznije rečeno, stječe status jedinstvenoga, ali unutar sebe fluidnoga subjekt-objekta. U ranije spomenutom višestrukom smislu pojma medij, tijelo je dakle i medij preko kojeg se nešto prenosi, i medij u koji se nešto prenosi, i mediji u kojem se nešto prenosi, i mediji kojega se prenosi. Tijelo kao medij umjetnosti ovisi podjednako o suvremenim i recentnim preobrazbama umjetnosti i o filozofijskom i kulturnom rekonceptualiziranju tjelesnosti, kao i onim impulsima koji dolaze iz promišljanja i premišljanja medija. Nadam se da je kroz ovo moje izlaganje u najmanju ruku postalo jasno što mislim pod medijima, pod umjetnošću i pod tijelom, ako je ostalo nejasno kakva je veza ta tri pojma, možete me naravno pitati ili uzeti to da pozivimo u staru pedagošku foru kao pitanje za dalje razmišljanje. U svakom slučaju, htio sam kroz ovo izlaganje poručiti ili samo ovo izlaganje dizajnirati kao poruku da problematiku umjetnosti treba razmatrati u najužoj vezi s problematikom tjelesnosti, da obrnutu problematiku tjelesnosti treba razmatrati u najužoj vezi s problematikom umjetnosti, te da i u jednom i u drugom slučaju ovo nije samo pitanje estetike i filozofije umjetnosti, niti samo pitanje mitologije, epistemologije i etike, nego da problematika tjelesnosti, umjetnosti i tjelesne umjetnosti također jest i mora biti zadatak mediologije i filozofije medija. Hvala. I sad prelazim u svoju ulogu